Pa desilo se ono zapravo što smo i prognozirali u javljanju za naš prvi dnevnik u 12 sati. Odlukom vlade Tuzlanskog kantona upotrebljena je jedinica za podršku ili, kako se to kaže, specijalci. Naime, oni su došli u Banoviće i prvo su tražili od rudara da se sklone sa industrijskog kolosijeka kojim se inače iz jame i sa poljskih kopova odvozi ugalj na obližnju separaciju. Rudari to u prvi mah nisu poslušali, međutim, nakon što je jedinica specijalaca bila u nastupanju, praktično su se rudari sami sklonili da i nije bilo neke prisile. Dakle, u ovom momentu sve je mirno, a u međuvremenu je nekih 6 rudara privedeno, ali su odmah i pušteni. U ovom momentu ispred same poslovne zgrade, dakle upravne zgrade Rudnika Banovići, nema postojenih specijalaca koliko ja odavde vidim. Oni su se vratili ovdje, svi su uglavnom ovdje iza mojih leđa. Koliko uspijevam vidjeti rudari koji u ovom momentu zapravo nemaju nikakvog vođstva. Dogovaraju se da idu na pregovore sa upravom Rudnika. Paradoks u ovom cijelom banovićkom slučaju ogleda se u jednome. Naime, predsjednik sindikata banovićkih rudnika je niko drugi do Mirsad Kukić, federalni poslanik i predsjednik jedne političke partije. Taj isti Mirsad, kako rudari kažu, juče im je slao bureke, danas im je eto poslao specijalce, samo što rudari kažu specijalci sigurno neće s njima umjesto njih ići kopati ugalj.